Pa evo, već zadnjih nekih mjesec i pol smo se okupili baš sa 2011. godištem i intenzivno radili i trenirali za to otvoreno prvenstvo. Pa ono, naš neki osnovni cilj je bio da među četiri najbolje u državi. Cure su zaista napravile odličan posao, imali smo 6 utakmica, ostvarili 6 pobjeda i ne mogu zaista ništa reći, prezadovoljna sam. I ovo je naše prvo zlato u ovoj kategoriji, imamo već srebro i broncu, nekako smo evo očekivali to zlato i to 2011. godište je to i napravilo. Polufinalna utakmica je bila zaista teška protiv Dugopolja, Cure su već bile umorne, 2 utakmice dnevno nije lako igrati, visoke su bile temperature u dvorani, ali one su to sve stoički izdržale, borile se i na kraju u finalu Folka zasluženo, borbeno i zlato u Dubrovnik. Pa ja sam osvojila MVP-a kao za najbolju igračicu, a Nika Koprivica i Tajra Dragojević, one su osvojile za najbolju petorku. Reci mi, evo, tvoj osvrt na ovo natjecanje, zlatna medalja je oko vrat. Da, mislim, nadali smo se tome i bili smo tim i borili smo se, pa smo zaslužili to u svoj cilj.